Danas smo u našoj županiji otvorili jubilarnu 30. školu, odnosno 29. 30. To su bile škole u Rogovcu i upravo ova škola sad u Sedlarici. To je ukupno od tih 30-20 škola je područnih škola u malim mjestima, ali na taj način razvijamo mala mjesta i činimo sve da ruralno područje naše županije ne zaostaju, da se ne upropaštavaju, jer to nam se nažalost dešavalo zadnjih 50. godina. Najave ukidanja malih škola su smrt za velik dio Hrvatske. Ne zaboravimo, 2,5 milijuna stanovnika u ovoj državi živi upravo u ruralnim područjima. I ukidanje malih škola će dovesti upravo do gašenja mjesta kao što su Sedlarica, Rogovac, Lozan, Grebrovnica, Tornašica ili neka druga mjesta u našoj županiji. To ne želimo i to kao županijska vlast, ljudi koji služe narodu u županiji nećemo dozvoliti.